S ciljem podizanja standarda i kvalitete uređenosti jaskanskih groblja, ovih su dana krenuli radovi na izgradnji komunikacijskih staza na mjesnom groblju u Petrovini. Tako uz redovno održavanje groblja, o čemu svakodnevno brigu vode djelatnici gradske tvrtke Groblje Jastrebarsko, nastavlja se s kapitalnim ulaganjima prema potrebama. Grad Jastrebarsko brine o ukupno 13 grobalja. Prije nešto više od godine dana napravljena analiza po kojoj je donesen plan njihova uređenja. Ovih dana na red je došlo i mjesno groblje u Petrovini. Ugovorili smo ove godine izgradnju staza na dva groblja, ukupna investicija oko 140.000 kuna i kažem sve se radi prema projektima koje smo radili u suradnji s Arhitektonskim fakultetom, gdje se vodilo računa da se zadrži stari elementi groblja, da se minimalno oštećuju bilo hortikulturni dijelovi, bilo neka osobitosti svakog pojedinog groblja, a naravno da u 21. stoljeću ne možemo imati groblja u kojima se pokojnici voze po blatu. Upravo to je bio i najveći problem na ovom groblju u koje 20 godina nije ulagano, stoga mještanima uređenje staza znači puno. Bilo je dobro, mislim travnata staza je bila, ali je bila za neprikladna za samu sahranu kad su bile kiše. Znači, bilo je teško i prići grobljima, i, odnosno grobnim mjestima, i u zimi isto je bilo ono, sad će se moći bolje održavati, prilaz će sam biti velika razlika, odnosno kvalitetnije nego do sad. Ovo nije prvo niti posljednje groblje koje se uređuje. Gradonačelnik tako najavljuje velike investicije kojima grad želi podići standard i uređenost groblja. Naime, jedno groblje nam je spremno za financiranje EU sredstvima, to je groblje u naselju Domagović. To je jedna sveobuhvatna investicija, vrijedna više od 1,5 milijuna kuna, koju namjeravamo financirati kroz mjeru ruralnog razvoja, ali eto, pošto projekti te vrste u državi nažalost stoje, čekamo raspis tog natječaja, spremni smo, imamo sve potrebne dozvole, projekte i to će biti prvo groblje koje će biti u cijelosti riješeno, znači od drenaže, komunikacijskih staza, rasvjete, rekonstrukcije mrtvačnice, uređenje komemorativnog platoa, novih ograda, nasada, prostora za odlaganje otpada, zaista jedan veliki, veliki projekt. U fazi izrade sličnog projekta uređenja je i groblje na Plešivici. Naime, ova dva jedina imaju sređene papire i imovinsko-pravne odnose, što je i preduvjet kandidiranja na EU fondove, a polako se pripremaju i ostala groblja za taj vid financiranja, jer moguće je dobiti čak 80% bespovratnih sredstava. Obilazeći radove, gradonačelnik Novosel iskoristio je priliku i uputio apel korisnicima grobnih mjesta. Na jednom broju grobalja, naših pogotovo ovih po selima, mjesnih groblja, ima dosta zapuštenih grobova. Znači, grad nije dužan održavati zapuštene grobove, to nisu grobovi kojima se ne zna vlasnik, te je dužan održavati grad, nego grobovi vlasnika upisanih koji plaćaju grobnu naknadu, ali koji ih ne održavaju i koji na neki način zapravo i ruše izgled tog groblja. I ponekad je nezadovoljstvo građana izgledom groblja vezano upravo i isključivo zbog činjenice da takvi grobovi onda izgledaju napušteni i zapušteni. Groblja su ogledalo grada, stoga ih i mi uređujemo, a vrijeme je i da se građani sami trgnu kako bi posljednje počivalište njihovih pokojnika izgledalo dostojanstveno, zaključuje gradonačelnik.